Preko 60 godina se ovdje živi i nitko od naših prethodnika nije znao da ovo nisu naše čestice, već su vlasništvo Župe Gospe Brze pomoći, kaže Goran Kagačić iz Slavonskog Broda. Njoj je, ali i mnogim drugima, općinski sud poslao rješenje da je Gospa Brze pomoći stavila zabilježbu na njezinu kuću. Crkva traži da je se vrati zemljište koje je oduzeto za vrijeme jugoslovenske komunističke vladavine. Mnogi građani strahuju da će zbog toga ostati bez svojih domova koje su legalno kupili ili sagradili. Župa je stavila zabilježbu čak i na gradsko groblje. Severina je na Zagrebačkom sudu nepravomoćno proglašena krivom i kaznili su je novčano, a radi se o slučaju vrijeđanja socijalnih radnica. Centar za socijalnu skrb podnio je prijavu za remećenje javnog reda i mira. Severina je navodno izvrijeđala socijalnu radnicu nakon što se Centar za socijalnu skrb upleo u njenu svađu sa sestrom Marijanom Popović. Htjeli su vidjeti u kakvim uvjetima živi njena majka o kojoj se ona brine. Severina nije vrijeđala, nego je protestirala zbog nezakonitog postupanja i žalit će se na odluku suda, kažu iz njenog PR tima. Optužno vijeće Županijskog suda u Zagrebu odlučilo je da su SMS poruke u slučaju bivše ministrice Gabrijele Žalac zakonit dokaz. Radi se o SMS prepisci s bivšom državnom tajnicom Josipom Rimac, a u porukama se spominje osoba AP. Obrana bivše ministrice tražila je da se poruke izdvoje kao nezakonit dokaz, a sada imaju pravo na žalbu. Žalac je optužena za zlouporabu položaja i ovlasti te trgovanje utjecajem.